Kako nema, nema promjene, ja sam jučer to tumačio, vi niste bili jučer tamo. Ali sam vas slušao. A onda me niste razumio. To se vama često pogodi da vas ne razumiju ili... Ne, ja govorim jako jasno, ali površno pristupate. Da. Ne, vi površno pristupate. Površno, inače da. Ne. Dakle, tri tjedna smo imali istu cijenu, sjećate se. Prije tri tjedna je fiksirana cijena sa trajanjem od dva tjedna. Od dva tjedna. Nakon toga smo administrativnom odlukom produžili još tjedan dana tu fiksiranu cijenu tada, koja se određuje temeljem prosjeka cijena naftnih derivata na mediteranskom tržištu. I držali smo građanima i gospodarstvu fiksnu cijenu tri tjedna. Da smo je, umjesto jučer, pustili gore, prošli ponedjeljak, što je također bila opcija, tada bi zbog prosjeka koji je bio nepovoljniji na dnevnoj bazi, cijena i benzina i dizela išla više prema gore nego što je išla jučer. Dakle, mi smo napravili na način da smo cijenu pustili malo gore, ali manje od onoga nego što bi bilo tada. I danas je, ja vas molim, evo to je jednostavno, i danas je cijena dizela i supera 2 kune jeftinija nego što bi bila da nema vladinih mjera. Sjetite se vladinih mjera, smanjivanje trošarina u više navrata, smanjivanje, opće uvođenje limita za marže, pa smanjivanje marže sa 0,75 na 0,65. I niz naknada koje smo eliminirali, ne bi li cijena naftnih derivata za građane i gospodarstvo bila manja. Dakle, u dijalogu sa njima, u dijalogu sa njima. Da li je još i gdje je nestalo gorivo u Hrvatskoj? Godinu dana ovo traje. Mi se bavimo s ovom temom puni godinu dana. Ne zbog nas, nego zbog okolnosti koje su van našeg domašaja. I ne vidim niti nestašicu, vidim sigurnost opskrbe i vidim cijenu koja je dalje priuštiva. I to se isto dogodilo jer neko o tome odlučuje. Kao što vam je i cijena struje sada ista, ne zato što je HEP samostalno to htio, nego zato što je postojala politička volja vlade da donese mjere koje će cijenu struje za ovu jesen i za ovu zimu ostaviti istima kao da ove krize nema. Ista stvar je sa plinom. Dakle, ako smo uspjeli, to je važno u kontekstu razgovora sa sindikatima, ostaviti za jesen zimu struju po istoj cijeni, plin po istoj cijeni, imati 2 kune nižu cijenu naftnih derivata, onda je to ipak neki doprinos proračunima naših građana, a i troškovima naših gospodarstva.